Povodom obilježavanja Međunarodnog dana knjige za djecu, jučer je promovisana knjiga Kućica na mjesecu i virtualna učionica kod knjigosaura književnice Jagode Iličić. Autorica Iličić je sa nama, u dječjim krugovima poznata kao Knjigolina. Dobro vam jutro. Dobro jutro i lijep pozdrav iz Kućice na mjesecu. Dakle, informacije da su mališani uživali zaista na promociji, a kako je neće kada to nisu običajne promocije, s obzirom da ste vi u pitanju, vi to napravite na sasvim jedan drugačiji način. Jeste li zadovoljni? Pa jutro sam još uvijek omamljena od svih tih lijepih momenata jučerašnjih susreta s djecom. Bilo ih je doista mnogo i vrtića i studentskih škola i hvala im na dolasku, a bilo je posebno. U programu smo imali jedan lonac koji kuha priče, čarapicu pričalicu, i naravno najstavno Knjigosaura koji nam je širom otvorio vrata svoje knjige. Kažite mi, kako je nastala knjiga Kućica na mjesecu? Kućica na mjesecu zapravo zbirka priča koji biti psići. To su moji psi koji već nekoliko godina moj život čini radost. I svaki dan priredi nekog djeca koje zapiše u nekoj. A iz priča se može naučiti kako biti dobar put i kako živiti jedan radost život u kome su one male stvari na onom velikom životu. Također i virtualna učionica, jučer ste govorili o tome i evo gdje će mladi čitaoci besplatno moći preuzeti knjige, priče, pjesme i tako dalje. Kako je vaše viđenje kada je virtualna učionica u pitanju? Hoće li ih više privući nego sama knjiga, onako da je uzmu da je čitaju? Pa mislim da je veoma važno da iskoristimo sve puteve kojima knjiga može doći do djece. Budući da su djeca sad više na internetu nego što su u bibliotekama, bilo bi dobro da mi odrasli malo požurimo njima u susret, da im ponudimo na tom internetu nešto što bi mogli čitati. I tako i nastala virtualna čitaonica kod Knjigosaura. Tamo ćemo im nuditi. Već su zapravo puštene prve tri knjige koje mogu sasvim besplatno čitati. Opet napominjem, to nisu bilo kakve knjige, riječ je o nagrađenim izdanjima koja su sad malo teže i naći i u knjižarama i u bibliotekama. Dakle, sad su dostupnija djeci, mogu ih prelistati, mogu ih čitati, tamo su priče i pjesme. Smo zastupljeni nas tri autora, Mirsad Bećerbašić, Tatjana Andrejević i ja, a vjerujem da ćemo i širiti taj krug dalje u budućnosti. Kažete mi, knjiga, da se ponovo vratimo na Kućicu na mjesecu, to su posebne priče, je li tako? Da, evo ja je imam tu, ne znam kako bismo je mogli pokazati. Pa dijelom je, vidimo naslovnicu. Kućica na mjesecu je trebala imati jednu promotor koja sad je sva u svojim pričama. Jedna od priča po kojoj je novi naziv jeste Kućica na mjesecu, zapravo priča o onom što je poslao sve. Naravno, riječ je o Lajki koju smo obećali Kućicu na mjesecu i poslao delatno. I ta usamljenost je rodila i jednu potpunu priču. Hvala vam što ste jutros bili sa nama. Imali smo malih poteškoća pri konekciji uspostavi komunikacije, ali evo, nadam se da su naši gledatelji uspjeli čuti sve ono što smo htjeli da čuju vezano i za knjigu i za virtualnu učionicu. Samo još na kraju da nam kažete kako mališani mogu doći do te virtualne učionice. Vrlo kratko. Dakle, vrlo jednostavno, samo ukucate www.knjigosaur.ba i otvore vam se stranice pune književnog užitka. Dobro došli, a vama na televiziji TK najljepša hvala na pozivu i na prostor u vašem programu. Hvala lijepa, želim vam mnogo dobrih knjiga i mnogo malih čitatelja koji će biti zainteresovani za sve ovo što radite. Hvala najljepša još jednom.